Evo, hvala vam prvo svima što ste u nedjelju došli na preskonferenciju Kluba zeleno-lijevog bloka koji smo sazvali danas povodom inauguracije, pod navodnicima, novog ministra zaduženog za obnovu, gospodina Bačića, koji će se sutra predstaviti na odborima u Saboru i za kojeg se očekuje naravno da iznese i nekakav plan odčepljivanja procesa obnove za koju zapravo možemo utvrditi da još nije niti pošteno krenula. Mi smo kao Klub zeleno-lijevog bloka i u prvoj iteraciji izrade zakona i u drugoj davali kontinuirano prijedloge rješenja koji su bili drugačiji od onih koje je usvojila vlada kako bi proces obnove išao brzo i efikasno. Nažalost, ništa od toga nije bilo usvojeno. Sada smo u 10 točaka saželi neka krucijalna pitanja koja se moraju razriješiti u narednim mjesecima, a da bi zaista vidjeli do kraja ove godine obnovu u puno većem zamahu i kako bi minimalno oni ljudi koji danas žive u kontejnerima dočekali sljedeći Božić i Novu godinu u svojim kućama. Dakle, prva stvar koju treba napraviti je centralizirati sve procese obnove u jednu instituciju. To je naš zahtjev od samog početka. Sada, nakon 2 godine, možemo vidjeti da se ta diverzifikacija obnove kroz nekoliko institucija pokazala zapravo pogrešnom i da se puno vremena troši zapravo na dopisivanje među institucijama umjesto na ono što je kor program i kor zadatak obnove, a to je gradnja kuća. Dakle, mi smo predlagali da se osnuje fond za obnovu, međutim, to je bilo da se osnuje Zavod za obnovu Zagreba i kasnije naravno i Banije. To je bilo odbijeno, osnovan je fond, međutim, fond je osnovan kao jedna od nekoliko institucija koja na obnovi radi. Sada smatramo da se sve to treba staviti u jednu instituciju. Nadalje, naglasak dosadašnji rada vlade bio je na organiziranoj obnovi, a s druge strane, broj zahtjeva koji postoji je puno manji za organiziranu obnovu, a puno veći za samoobnovu. Međutim, kod samoobnove, da bi ona krenula, da bi postala zapravo zamašnjak obnove, treba napraviti nekoliko stvari. Prva, ključna stvar, jest osigurati pristup financijskim sredstvima ljudima za financiranje samoobnove i to putem HBOR-ovih kreditnih linija, koje imaju vrlo niske ulazne kriterije, vrlo nisku kamatnu stopu i koji će se onda po završetku radova zatvarati sredstvima države i lokalnih samouprava, znači po onom modelu za Zagreb je to 80-20, za Baniju je to 100% financira država i na taj način ono što ćemo dobiti je da ljudi mogu odmah krenuti sa samoobnovom. Također tu tražimo da ne treba čekati rješenje o obnovi da bi se krenulo sa samoobnovom, nego ljudi trebaju krenuti i onda tokom procesa, dakle, dobiti rješenje o obnovi kao uvjet za onu završnu isplatu kad se samoobnova izvrši, a financirat će se iz kreditnih linija HBOR. Mi smo to već predlagali. Problem je navodno bio u tome da HBOR ne može direktno plasirati kredite fizičkim osobama. Mi apeliramo još jednom da se napravi odjel za procjenu rizika unutar HBOR-a da bi to mogli raditi. A ako i dalje ne mogu, onda neka plasiraju te kreditne linije preko poslovnih banaka kao i do sada, ali uz isključivo one uvjete koje HBOR postavi i uz garanciju države. Na kraju krajeva apeliramo na vladu i podsjećamo je da u svom vlasništvu ima jednu banku, a to je HPB. Dakle, suradnja između HBOR-a i HPB-a mogla bi osloboditi sredstva potrebna za samoobnovu. Također, što se tiče zamjenskih kuća, svi oni kojima kuće trebaju biti srušene i izgrađene nove, država treba ponuditi da će u roku od 6 do 12 mjeseci svima koji pristanu na montažne, odnosno prefabricirane kuće, dati te kuće. Naime, činjenica da se masovno ide na gradnju produžuje te rokove obnove. Montažne kuće danas su visokoenergetski učinkovite i daleko otpornije na potrese nego što su to građene kuće vrlo često. Zbog toga smatramo da država treba organizirati naše proizvođače montažnih kuća i zajedno sa njima uz jedan grant iz EU fondova osigurati i po mogućnosti otvaranje pogona na samoj Baniji, da se dolje proizvode određene komponente kako bi zapravo taj zamašnjak u obnovi imao i određeni ekonomski efekt
na samu Baniju. Dakle, to nije neizvedivo, može se izvesti brzo, plus sredstva za poticanje takve vrste proizvodnje postoje i u MPO-u, postoje i u novoj financijskoj perspektivi EU fondova. Dakle, naš stav je da zamjenske kuće primarno bi trebale biti montažne kako bi bilo brzo, a da s druge strane oni koji žele graditi, koji žele zidane kuće, mogu putem HBOR-ovih kreditnih linija krenuti u samoobnovu i onda će im se ponovno taj kredit zatvoriti sredstvima države jednom kada bude izvršen. Nadalje, obnova stambenih zgrada, to je ovaj dio koji imamo u urbanim dijelovima u Zagrebu, Petrinji, Sisku, Glini. Ona ne smije više ovisiti o dobrovoljnosti 51% stanara. To je veliki problem. Problem su i imovinsko-pravni odnosi. Način na koji treba definirati konstrukcijsku obnovu, dakle konstrukcijski dijelova zgrade, je da je to obaveza i države i stanara. Jer se radi o pitanju javne sigurnosti, a ne investicije u, ne znam, poboljšanje nekretnine. Radi se o javnoj sigurnosti. S obzirom da to država financira u 100%-tnom iznosu, smatramo da je primjereno da se kaže da je to obaveza i države i stanara, a ne pitanje dobrovoljnosti. I onda ključna sedma točka, a to je organiziranje tržišta projektanata i izvođača. To je jedan od glavnih čepova, dakle nemamo dovoljno ni projektanata, nemamo dovoljno izvođača koji se javljaju na natječaje fonda ili ministarstva. Nemamo i zašto. Nemamo i zato što su prvo cijene koje propisuje, koje se propisuje vlada, apsolutno neadekvatne i svima neinteresantne. One se propisuju svaki 6 mjeseci, dakle ne prate niti inflacijsku stopu, kamoli da su iole približne onim cijenama na tržištu. Međutim, postoji još jedan problem, a to je da je generalno se sada uvidjelo da je hrvatsko građevinsko tržište premalo da bi pokrpalo sve potrebe koje imamo u obnovi. Napomenut ću da će problem biti još veći kada krenu sada investicije iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti i iz nove financijske perspektive, koje će također imati velike investicijske projekte u radove. Dakle, još manje tvrtki će ostati dostupno za obnovu. S tog razloga smatramo da prvo, trebamo osigurati široki bazen tvrtki koje sudjeluju u projektiranju i radovima na način da se oni otvore i stranim tržištima. To treba napraviti tako da vlada detektira koje su to zemlje koje imaju jak građevinski sektor, koji približno može podnijeti cijene koje mi imamo na tržištu, da? I putem veleposlanstava i predstavništva u tih zemalja, zajedno sa Hrvatskom gospodarskom komorom i gospodarskim komorama tih zemalja, predstaviti katalog svega što će se raditi u sljedećih 5 do 10 godina u Hrvatskoj na obnovi, kako bi zainteresirali te tvrtke da se jave kod nas na natječaje. Zatim, kada se rade natječaji, oni se ne mogu raditi za jednu kuću, jednu zgradu ili bilo što, to nikome nije interesantno. Postoji nešto u Zakonu o javnoj nabavi što se zove dinamički sustav javne nabave. To vam doslovno omogućava da vi kažete, mi ćemo u sljedećih 5 ili 10 godina imati 6 milijardi eura vrijednosti obnove kuća i zgrada. I svi koji zadovoljavaju one osnovne uvjete ulaze u takozvani pool, bazen tvrtki koje će onda, kada se primjerice prikupi 10 kuća, 15 kuća i tako dalje, vi stavite na ponudu, oni u roku 10 dana moraju dati ponudu cijene i ugovaraju se radovi i ide se sa onima koji su ponudili najjeftiniju cijenu. Dakle, to je izuzetno efikasan, brz sustav, a najbolji dio je da žalbe ne odgađaju izvršenje ugovora u tom sustavu. I drugi važan dio je da cijelo vrijeme dok traje to, 5 godina, 10 godina dok traje ta nabava, koja god nova tvrtka želi ući, može ući u pool ako zadovoljava uvjete. To bi toliko ubrzalo procese, ali i olakšalo državnim tijelima postupanja, da zaista nam nije jasno zašto se to do sada nije koristilo. Također, kod korištenja tog sustava, sve kuće, sve zgrade koje obnavljamo trebamo podijeliti u nekoliko vrsta nabave, projektiranja i radova, i to po logici zahtjevnosti. Dakle, prvo je nabava novih montažnih kuća po principu ključ u ruke, izgradnja stambenih zgrada, konstrukcijska obnova stambenih zgrada, konstrukcijska obnova kuća i konstrukcijska obnova stambenih objekata koje spadaju u kulturna dobra, za koje jednostavno će trebati neke posebni uvjeti koje tvrtke moraju ispunjavati.
Nakon toga formiranje cijena. Dakle, formiranje cijena se ne može propisivati svaki 6 mjeseci, već se treba za organiziranu obnovu formirati kroz sustav spomenute dinamičke javne nabave. Dakle, jednostavno kroz njega ćete dobiti najjeftiniju cijenu koja se u tom trenu može dobiti na tržištu, ali nećete propisivati cijene za koje vam niko neće raditi. Što se tiče samoobnove, ona se može propisivati cijena kolika će biti naknada, međutim ona se mora formirati svaka 3 mjeseca na temelju prosječnih tržišnih cijena na građevinskom tržištu u Hrvatskoj. Dodatni poticaj za sudjelovanje građevinskih i projektantskih tvrtki u obnovi. Da bi zaista potakli da se javljaju na natječaje, pa čak i kada im to možda nije u potpunosti najisplatljiviji posao na koji se mogu javiti, mi sugeriramo da Vlada u svim natječajima, javnim natječajima, kao i lokalne samouprave, sve što ide preko javne nabave, kao dodatni kriterij bodovanja, stave dodatne bodove za sve tvrtke koje sudjeluju u obnovi, bilo na Baniji, bilo u Zagrebu. Na taj način ćemo honorirati njima to što sudjeluju u obnovi s jedne strane, a s druge, naravno, potaknuti na tržištu sve da u tome sudjeluju, jer će znati da za velike infrastrukturne projekte koji su njima zanimljivi, će im zapravo dodatne bodove to donijeti. I isto tako, na kraju, kod organizirane obnove u urbanim područjima u Zagrebu, Sisku i Petrinji treba osigurati kao temeljni pristup blokovsku obnovu zgrada, a ne točkasto jednu po jednu, jer na kraju krajeva, kad svedete to na vrlo bazično i dnevno, to vam onda i omogućuje bolje planiranje prometnog sustava oko tih blokova itd. Na ruralnim područjima smatramo da uz investicije u obnovu je sada hitno potrebno osigurati poseban program socijalnih usluga, i to je poseban program socijalnih usluga za Baniju, gdje ćemo osigurati drugačije neke modele smještaja, kao što je primjerice za starije osobe modeli zajedničkog stanovanja sa socijalnim uslugama poput mini staračkih domova, isto tako socijalne usluge u kući, jer mnogi ti ljudi trebaju direktnu pomoć svaki dan, i sve ono što im je nužno da bi zapravo mogli se vratiti u normalu i normalno živjeti na tom području, jer nije dovoljno samo graditi, potrebno obnoviti zapravo i čitavu socijalnu infrastrukturu, posebno na području Banije.